Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Bujica nastavlja istim tempom. Mi nadoknađujemo pristranost nacionalne televizije koja ugošava Plenki Muna i njegove sljedbenike, pa onda mi radi kakve takve profesionalne ravnoteže u ukupnom televizijskom eteru ugošćavamo istinske predstavnike hrvatskog naroda. A ovaj gospodin koji večeras u studiju Bujice zaslužuje i ranije biti u emisiji, nažalost, eto, ne znam kako mi se dogodilo s obzirom na njegovu impresivnu biografiju da ga nisam zvao. S nama u studiju Bujice je dr. Milan Vrkljan, kandidat u drugoj izbornoj jedinici Domovinskog pokreta Miroslava Škore, član Domovinskog odbora i predsjednik stranačkog odbora za zdravstvo. Šef je endokrinologije i dijabetesa u Vinogradskoj bolnici u Zagrebu, redoviti profesor na medicinskom fakultetu, predsjednik endokrinološkog društva, rođeni Ličanin, nego šta će biti, iz Gospića, dragovoljac Domovinskog rata i osnivač, prvi načelnik ratnog saniteta u Gospiću, suborac generala Mirka Norca, Tomislava Merčepa, Mire Lace, naših prijatelja Škara itd. Autor 5 knjiga, više od 340 znanstvenih radova, dugogodišnji predsjednik udruge Ličana Vila Velebita, urednik njihovog časopisa i ono, za kraj, kak bi rekli Njemci, Zucker kommt zuletzt, otac šestero djece. Gospodine Vrkljan, mogao bi ja još 5 minuta o vama. To bi bilo duže nego kad se nabrajaju vjerovnici Željka Keruma, ali nema veze. Zaista impresivna biografija, zanimljiv čovjek, još zanimljiviji gost za naše novinare, nas novinare. Zanima me jednostavno, pored svega ovog, i pitam to sve druge ljude, jer iznenađujuće je kako takvi ljudi sad idu u politiku sa Škorom, kako vas je doktor uspio nagovoriti? Dobar večer i hvala vama na pozivu. Pa Miroslav Škoro je jedinstvena pojava na hrvatskom političkom nebu, što bi mogli reći za mene, nakon Franje Tuđmana, jedan od najimpresivnijih ljudi koji je ušao u politiku. S njim sam obavio dosta razgovora još prije njegove predsjedniče kampanje i kad mi je došao, gdje sam mu pomogao što sam mogao, kad mi je došao nakon toga i rekao: Milane, ja želim osnovati stranku i želim napraviti nešto novo u hrvatskom društvu, mislim da mogu, mislim da imam znanje, imam srce, imam volju, moje pjesme su govorile za mene zadnjih 20 godina, sad ja želim govoriti što hrvatski narod treba i kako treba raditi, živjeti i kako treba biti ustrojena hrvatska država. I ja sam, bili smo kod mene privatno u mom stanu i ja sam nakon toga rekao: je, ja prihvaćam. Pitao me imam li kakav uvjet. Rekao sam: nemam nikakvog uvjeta, osim što želim da između nas dva nema posrednika. Idemo sad prvo čestitati rođendan jednom našem prijatelju. Da smo u Americi, čestitali bi Donaldu Trumpu. Vjerojatno će ovi iz ambasade prenijeti da čestitamo i sjajnom američkom predsjedniku. Ali ja bih sada ipak čestitao, ako je to bilo jučer, našem zajedničkom prijatelju, doktoru Hasanbegoviću. Evo, jučer je proslavio rođendan, predale su se liste. Vi ste dobri sa Hasanbegovićem. Da, Hasanbegović je jedan vrhunski intelektualac. Treba reći radi i publike koja nije tako dobro informirana da on pripada jednoj od tri begovski, stari zagrebački obitelji koje su obilježile i Zagreb i hrvatsku povijest, i prava je šteta bila da nije još i ranije uključen u hrvatsku politiku, ali evo, on je sad tu, on je s nama, on je nositelj prve izborne jedinice Centar Zagreba. Čujem da imate i dugoročni politički plan da će se zapravo stopiti stranke, da će on ući u Domovinski pokret zajedno sa svojim ljudima. Ja bih to volio. Mislim da on to zaslužuje, da bi nama bila čast i da bi to bila odlična stvar i za Domovinski pokret i za Hasanbegovića. Idemo sad na naš uvodni prilog. Kolegica Mateja Jozilić bila je cijeli vikend sa ljudima iz Domovinskog pokreta, sa doktorom Miroslavom Škorom. Prvo su bili u Varaždinu, gdje je gospodin Dretar postao favorit čak i nezadovoljnim HDZ-ovaca koji ne podržavaju obiteljske nasilnike, koji ne podržavaju neke čudne ljude tamo u gradu Varaždinu. Neću sad ništa više o to komentirati, ali afere su približno slične onima kakve je preživio ili
proživljava SDP. U svakom slučaju, spektakl jučer u Dubravi i na Trgu Svetog Marka je nešto što je ozbiljno zabrinulo Andreja Plenkovića, nešto što je razveselilo hrvatski narod, jer nakon toliko godina ponovo se budi nekakva nada, a ono što se dogodilo u Dubravi mnoge je podsjetilo na 90. Iz Dubrave do pobjede. Mi smo kolonija. Dakle, mi smo kolonija, znate što se radi s kolonijom. Iz kolonije se izvlače novci i u koloniji se čeka ispruženih ruku da od nekuda dođe nekakav poklon i donacija. Tako to doživljavaju ljudi koji se ne razumiju u gospodarstvo, ali nažalost vode ovu našu zemlju. I s druge strane smo u jednom izrazito velikom dužničkom ropstvu. Brojke su neumoljive. Hrvatska je trenutno dužna preko 300 milijardi kuna, znači vrlo je blizu toga da bude dužna upravo onoliko koliko iznosi njezin godišnji bruto društveni proizvod. Dr. Miroslav Škoro danas je u Zagrebu predstavio gospodarski program. Bitno drugčiji, mnogo ozbiljniji i daleko moderniji od programa SDP-a i HDZ-a koji se svode na bajke braće Grimm, u koje više ne vjeruju čak niti mala djeca. Baš kao niti hrvatski birači dvijema istim partijama. To mi otprilike ovako, da bi shvatili ljudi, trčiš 100 metara i trčiš, treniraš i onda ostvariš vrijeme i budeš četvrti. Onda opet treniraš 4 godine i nakon 4 godine ponovo trčiš 100 metara, popraviš svoje osobno vrijeme, ali si zadnji. To je način na koji hrvatska vlada, hrvatski još uvijek aktualni premijer, gledaju uspjeh hrvatskog gospodarstva. Da, mi jesmo sada ili zadnji ili među zadnjima, ali smo popravili svoje osobno vrijeme. Moja poruka je ili nisi talentiran i nemaš kapaciteta, a mislim da Hrvatskoj se to ne može prigovoriti, su hrvatski ljudi vrijedni i hrvatski ljudi su svugdje uspješni osim u Hrvatskoj, ili radiš po lošem programu i loš si trener. Svega su 3 tjedna preostala do povijesnih parlamentarnih izbora 5. srpnja, na kojima se očekuje spektakularan uspjeh Domovinskog pokreta Miroslava Škore. Poručujem svima, a posebice svojim političkim protivnicima koji, zahvaljujući onima koji im pomažu, šalju poruke da se ja, ne daj Bože, bojim njih, sučeljavanja s njima, razgovora s njima o bilo kojoj temi, u bilo koje doba dana i noći. Poslušajte me dobro. Dakle, nemojte se više skrivati iza demokratske procedure, iza vama sklonih urednika i televizijskih i medijskih kuća. Pozivam vas s ovoga mjesta da izaberete stadion, sportsku dvoranu ili bilo što drugo u ovoj Hrvatskoj, da se nađemo i da razgovaramo pred narodom. Pozivam vas da odaberete stadion u Zagrebu ili dvoranu u Zagrebu, gradski vrt u Osijeku ili dvoranu u Osijeku, Kantridu, Poljud. Ako se bojite iz nekog razloga, može biti to i u Frankfurtu, može biti u Minhenu, može biti u Dublinu, može biti bilo gdje. Pozivam vas da se nađemo i da se suočimo pred hrvatskim narodom. I nemojte se vi bojati. Tamo vas neću čekati samo ja, tamo će biti hrvatski narod, tamo će biti hrvatski branitelji, tamo će biti majke poginulih, tamo će biti roditelji poginulih, tamo će biti djeca poginulih, tamo će biti roditelji poginule djece. Tamo će vas čekati hrvatski narod, a vi izvolite doći sa svim medijima i možete svi biti na jednoj strani, povedite sve svoje žetončiće, povedite sve svoje etnobiznismene, povedite vama sklone medije, urednike i novinare. Ja ću biti s druge strane sam sa hrvatskim narodom. Hvala vam lijepa. Vođa nacionalne oporbe i ovog je vikenda demonstrirao iznimnu političku snagu. Prvo je sjajno dočekan u Varaždinu, gdje ga podržavaju sve domovinske snage, uključujući i najveći dio razočaranih HDZ-ovaca. Hvala lijepa i vam. Hvala vam. Središnji politički događaj ove nedjelje bila je predaja lista Domovinskog pokreta.
Škorine liste vrlo su zanimljive, a već i sam njihov sastav šalje ukupno 5 važnih poruka. Na listama doktora Miroslava Škore ima najviše žena, najviše hrvatskih branitelja, najviše doktora znanosti, najviše privatnih poduzetnika i najviše mladih. U ime koalicije Domovinskog pokreta predali smo danas liste. Vidite oko nas jako puno sretnoga naroda. To nisu samo ljudi koji su članovi stranaka koje su predavali danas listu. To je narod koji je u stvari došao i sretan je što je predao svoju listu za izbore koji će se održati 5. srpnja, na kojima će se pokazati koliku snagu ima ova koalicija Domovinskog pokreta. Tijekom predaje lista u Hrvatskom državnom saboru osjetio se velik strah kod HDZ-ovih poltrona, a u jednom trenutku zbog neviđenog bezobrazluka Plenkovićevih korona paničara, Škoro i njegovi momci htjeli su čak otići i ostaviti tek jednog svog predstavnika da preda liste uznemirenoj Ani Lovrin. Kako su stolice posložene, tako sjedite, a ostali Hrvatski državni sabor smjele su ući tek kamere HRT-a, iako su i druge televizije prethodno bile uredno akreditirane, što još jednom potvrđuje da vladajuća elita manipulira korona pravilima i zloupotrebljava pandemiju u svrhu vlastitog agitpropa. Njima je sasvim svejedno koji će hranidbeni lanac dalje nastaviti pljačkanje Hrvatske, koji će dalje nastaviti omalovažavanje hrvatskih građana, koji će dalje nastaviti raseljavanje hrvatskih građana, koji će dalje nastaviti sve ove stvari koje tište hrvatskog čovjeka, a o kojima oni ne govore. Nakon spektakularne predaje lista uslijedio je pravi urnebes u Zagrebačkoj Dubravi, gdje je dr. Miroslav Škoro dočekan poput dr. Franje Tuđmana prije 30 godina. U HDZ-u i SDP-u vlada panika, a u Domovinskom pokretu optimizam i veselje, što potvrđuju i neovisna strana istraživanja, prema kojima Škorina opcija osvaja najmanje 35 mandata na predstojećim parlamentarnim izborima, uz uzlazni trend koji bi im mogao donijeti i relativnu pobjedu. Zato što svoje volim, volim najviše što sam radio, moje najdraže. Doktore Vrkljan, ono što je zaista frapantna statistika, kada sam još sinoć pregledavao liste koje ste objavili na svojim službenim stranicama, uočio sam 5 važnih točaka koje sve zajedno čine jednu poruku, čuli smo i u prilogu, kako do sada nije odaslala ni jedna politička organizacija, ali jest Domovinski pokret Miroslava Škore. Imate najviše žena na listi, čini mi se da samo jedna lista nije zadovoljila ono pravilo od 40%, ali vi to niste radili zato da bi zadovoljavali pravila, nego ste na 3 mjesta stavili žene kao nositeljice i u mnogim izbornim jedinicama upravo dame imaju velike izglede ući u Hrvatski parlament, što će sigurno i biti tako. Druga bitna stvar, nije sad bitan redoslijed, ali dame sam namjerno stavio na prvo mjesto. Imate najviše hrvatskih branitelja i vi ste hrvatski branitelj, dragovoljac. Imate 3 generala, i HOS-a, i HVO-a, i Hrvatske vojske, i specijalne policije, zapovjednika, ne znam, 5. gardijske brigade. Znači, najviše branitelja imate.
imate najviše doktora znanosti, imate najviše privatnih poduzetnika i najviše mladih, uključujući najmlađeg kandidata Tina Hrgovića iz Međimurja. Dakle, mladi poduzetnici, branitelji, znanstvenici i žene. To je poruka jača od bilo kojeg programa. Može komentar? Da, to je istina. I nitko nije pokušavao naći određeni broj žena, branitelja ili bilo koje druge ove grupacije koje ste spominjali. Međutim, pojavio se Miroslav Škoro. Ja bih rekao, Miroslav Škoro nije političar, nije klasičan političar kakav postoji trenutno na političkom polju Hrvatske. On je rođeni vođa. On je čovjek koji izaziva takve emocije kod hrvatskog naroda kakve nisu viđene od vremena Franje Tuđmana. Onaj koji je bio u Dubravi ili koji je bio na Banskim dvorima, odnosno na Markovu trgu, vidio je tamo desetke i desetke ljudi koji plaču. To su bili ljudi koji su plakali od sreće. Oni su dočekali, oni su bili sretni da se pojavio jedan takav čovjek, rođeni vođa. On je ostvarenje svih onih želja, pritajenih boli koje ovaj narod ima, pritajene poslove i način vođenja Hrvatske države koje se iz njega vidi da tako može voditi, koje do sada nakon Franje Tuđmana niko nije ostvario. Ovo su bili svi ostalog činovnici. Ono što je također zanimljivo, a mogao sam napraviti dokumentarac o ovom vikendu, ali onda ne bih mogao razgovarati sa vama, pa bi mi gledatelji zamjerili. Prvo, čuo sam da su tamo htjeli doći neki besprizorni likovi iz takozvane Radničke fronte, pa su htjeli leći na cestu. Onda kad su vidjeli masu koja dolazi, ne znam ili ko dobio za uho ili nije, ali navodno su zbrisali glavom bez obzira, neka publika zna. Druga stvar, ovaj bezobrazluk sa ulaskom u Sabor, a tome je još prethodila scena, kažu mi upućeni, da su iz Banskih dvora onako kroz firange gledali van i onda kad ste im vi mahali, onda bi brzo onako od straha zatvarali, ne? I onda, pazite, oni traže od nas i kolega s drugih televizija, znači Z1 i drugi, privatne televizije, da se akreditiramo. Imamo ugredne akreditacije, onda nekako tamo Ana Lovrin, kao da su orci došli, iako su ovdje obrnuto, ovdje su orci s druge strane, koji je gledao Gospodar Prstenova, zna o čemu priča, Gospodare Prstenova zna o čemu pričam. Dakle, kažu ljudi, smrdilo je na strah kad ste ušli unutra. Čega se oni to boje? Pa boje se upravo ovoga što Miroslav Škoro nosi sa sobom. Miroslav Škoro je sklopio pakt sa narodom. On je izišao iz naroda i vodi taj narod. On je jedinstvena politička pojava ovih 500.000 glasova koje je on dobio kao predsjednički kandidat. U početku je to bilo za neke ljude razočarajuće. Ja znam da su mnogi rečeno jadikovali radi toga, međutim, to je fantastičan, jedan povijesni rezultat da netko ko ne dolazi iz SDP-a i HDZ-a da dobije toliki broj glasova na predsjedničkim izborima, to je već bio nagovještaj da se Hrvatska počima mijenjati, da Hrvatska neće biti više nikada onakva kakva je bila zadnjih 20 godina. Kako ćete, eto sad, kao član Domovinskog odbora komentirati današnje dociranje Plenkovića? Naime, sad je već mnogima jasno da on sigurno neće biti premijer. Da, on je sa svojim izjavama zadnjih, pa mogu reći tjedan dana, posebno zadnjih par dana, mislim, sebe definitivno eliminirao iz pozicije da bude novi hrvatski premijer, tako da mislim da se sad u sljedećih 14 dana bitka će se voditi između gospodina Bernardića i gospodina Škore. Ono što treba kazati, prosječan Hrvat, odnosno nekakav svjetonazorski, većina svjetonazorska u Hrvatskoj je barem 70-75% je desnije nego trenutni premijer Plenković. To nije normalno, to nije demokratski, to nije politički zrelo i ne može biti da premijer bude u jednom malom getov od 20% političkog razmišljanja hrvatskog naroda i da obnovi svoju poziciju premijera. I zato je to je razlog što sam ja uvjeren da Domovinski pokret na čelu sa Miroslavom Škorom piše
jednu fantastičnu priču, jednu priču nove Hrvatske u kojoj će hrvatski čovjek ostati ovdje živjet, u kojoj će moji liječnici mladi ostati ovdje živjet, gdje ja kad razgovaram sa svojim mladim liječnicima, jako ih puno znam pošto sam profesor i držim predavanja, i onda ih pitam, pa dobro, zašto idete van? Nijedan mi nikada nije rekao to je radi plaće. Svi su rekli ne možemo podnijeti da nas se ponižava. Znate kako vas se ponižava? Morate zvat ili vaš stric, otac ili neko, morate zvat nekoga tamo, a svi mi znamo koga i kako, da bi dobili posao, da bi dobili specijalizaciju, da bi dobili staž. I to je to što mladi liječnici, ako sad gledamo samo u cijelom tom korpusu hrvatskog naroda, ja o tome najbolje mogu govoriti kao liječnik i njihov profesor, to je ono što ne prihvaćaju mladi ljudi koji su demokratski orijentirani, koji su, možemo reći, odrasli u Europskoj uniji, sa nekakvom tradicijom Europske unije koji su ti mladi ljudi prihvatili. I oni nikada više neće prihvatiti. Međutim, kako ovdje do sada nisu mogli mijenjati stvari, oni su odlazili van iz Hrvatske. Pun je svijet hrvatskih liječnika, svagdje dobro funkcioniraju, jedino ovdje mora otac doći za sina pitati da li moje dijete može raditi. A ne može bez iskaznice. Tako je. Ako sam dobro shvatio u onom prvom dijelu odgovora, zapravo je Škoro jedina brana od dolaska Bernardića. Tako. Jer ako ni u kojoj varijanti Plenković više ne može biti premijer, onda da bi se spasila Hrvatska od dolaska ljevice na vlast, treba ljudi biti za Škoru. Tako je. Ja sam svojevremeno rekao, kad su bili predsjednički izbori, onda sam rekao da je HDZ doveo Milanovića za predsjednika Republike Hrvatske, pa su me mnogi pitali kako sam to mislio. Vrlo jednostavno, ako se sjećate kampanje, cijelo vrijeme kroz medije, kroz ankete, kroz istraživanja, svagdje se prikazivalo da Miroslav Škoro ima 16-17% i prikazivan je kao marginalac i čovjek koji ne može uspjeti. I svi su, sve strukture od medija, od HDZ-a, pa čak i SDP-ovih lijevih medija, svi su pumpali kampanju Kolinde Grabar-Kitarović. I ona je uspjela proći za 2%. I što se onda dogodilo? Tog trenutka, kad je ona ušla u drugi krug, svi su digli ruke od nje. Više nije zanimala. Plenković. Tako, ona više nije bila zanimljiva ni HDZ-u, ni SDP-u, ni medijima, nikom. Da li vi znadete između te dvije, nakon ulaska u drugi krug, da li vi znadete da je Kolinda negdje nešto rekla, da imala nekakvu priču, i ja sam tad rekao da je Kolinda, nažalost, mogla biti hrvatska heroina, da je prepoznala to, da je prepoznala da je minirana, da je se rade pripreme da je za odstrel politički, i rekao sam da je ona bila zrela i da je imala svoje savjetnike korektne, koji će korektno savjetovati, da je ona trebala pozvati Miroslava Škoru kod sebe i reći, sazvati konferenciju za tisak i reći ja odstupam jer vidim da ne mogu proći. To je trebalo napraviti 2 dana, 3 dana prije glasovanja za drugi krug i reći ja odstupam, ja ne mogu proći i ja svoje glasove poklanjam Miroslavu Škoru. On jedin ima mogućnost pobijediti Milanovića. Ona to nije napravila jer su je zavaravali cijelo vrijeme, pumpali su joj kampanju. Danas, evo nakon koliko je prošlo od predsjedničkih izbora, nađite mi i jedan dnevni, tjedni, elektronski medij koji ima interes za nju. Niko. Napustili su je kao da nikad nije postojala. Pa čak je i Plenković u jednom trenutku rekao prije možda nekakva 3 tjedna da HDZ sada ima kvalitetnijeg kandidata za... Ozbiljnijeg kandidata. Dakle, on je nju nazvao neozbiljnom osobom, znači da je podržao svojedobno s figom u džep. Tako je. Hoće li HDZ-ovci sad to prepoznati i kazniti Plenkovića za to? Pa ja vam mogu reći ovako sa terena da nama, sad ću reći nešto što možda nije ni politički mudro, ali nama HDZ-ovci prilaze na svim pozicijama i govore da će oni glasovati za nas. I ja sam uvjeren kad to sve zbrojim na jednu hrpu da će Domovinski pokret biti toliko premoćan i da će biti nakon ovih izbora prva opcija i da će Škoro biti premijer. Ono što je također zanimljivo, a doznajemo iz HDZ-ovskih kuloara, s njihovih sastanaka, kod onog dole Anus Ića, oni otvoreno sad daju upute na svojim skupovima, internim sastancima, nemojte napadati Milanovića.
Znači, oni imaju tal s Milanovićem, jer on mora rukopoložiti ono ko će zapravo možda imati priliku postati premijer. Odnosno, oni očekuju dobiti žezlo od Milanovića. I sad oni, pazite, daju upute da se napada samo Bernardić, ali ne i Milanović, koji pak ima s druge strane plan rušiti Bernardića i postaviti jednog svog čovjeka na čelo SDP-a. Oni su u koaliciji već 20 godina. Mi to... Malo hrvatski narod mora biti malo više politički zreli, mora malo bolje to sagledavati i ta koalicija se osjeća na svakom koraku. Evo, ja sam jutros bio u prilici da na jednoj komercijalnoj televiziji govorim, bilo je nas četvero i točno se vidjelo ko malom djetetu kad nacrtate. Postoji blok HDZ i SDP i postoji blok nas dvoje koji nismo bili ste i oni se međusobno podržavaju i sve jedan zaključak koji bi ja rekao, odmah su napadali SDP i HDZ, a oni međusobno nisu ni jednu riječ prijekora ili nekog neslaganja pokazali. Ajmo vidjeti, na primjer, na jednom primjeru koji vi sjajno to obrazlažete, tu razliku. Vas provociraju, a ja neću provocirati jer je to nepristojno i neljudski i nehumano. Pitanje pobačaja. Kako vi kao čovjek koji vodi Odbor za zdravstvo u Domovinskom pokretu pristupate tom problemu i tom zlu? Gledajte, trenutno na nekakvoj političkoj ili aktivističkoj sceni u Hrvatskoj postoje dvije grupacije. Jedna je lijeva grupacija aktivista koja je povezana na državni proračun. To su vrlo dobre organizirane grupacije koje iz proračuna, samo da vam kažem, u Hrvatskoj se godišnje na civilna društva izdvaja 3,5 milijarde kuna. Znate koliko je to? To vam je jedan Pelješki most. Kad to kažete da ste vi u zadnji, recimo, 20 godina izdvojili 20 Peljeških mostova, onda vam je jasno da je sramota da smo i uopće dizali kredit za Pelješki most. No dobro, da se vratimo na ovo. Znači, postoji ta lijeva opcija aktivistička koja je vrlo aktivna, koja je vrlo dobro organizirana, vezana na proračun. Oni iz proračuna dobavljaju znatna sredstva i oni su vrlo bučni. Međutim, oni objektivno ne predstavljaju nekakav veliki postotak hrvatskog naroda. I postoji druga desna opcija. Ta desna opcija je više građanska udruga koja nije vezana na proračun, koja je emotivna udruga, emotivno društvo koji mislim da čak nisu ni dorasli ovoj lijevoj opciji jer su ovi puno bolje organizirani. Imaju, kad imaju novce. Imaju novce i imaju i utakmica, ono što se kaže, puno nogama. I sad, ja kao liječnik bi se trebao svrstati između te dvije opcije. Međutim, ni jedna ni druga opcija, ja tu moram reći objektivno, ja kao liječnik i humanist, ni jedna ni druga opcija ne vidi ženu kao centar problema. Ne vidi to dijete nerođeno, znači tamo sa desetak tjedana, to dijete srce kuca, aktivno je, miče se. I ono što je vrlo bitno, kad bi žena odustala od abortusa, rodilo bi se zdravo dijete. To je ono najtragičnije. I sad što se događa na tom političkom, aktivističkoj? Njih uopće ne zanima žena. Njih ne zanima, oni pozivaju žene, otvaraju širom otvorena vrata bolnice i pozivaju žene da koja god iz bilo kog razloga želi napraviti abortus, da je to slobodno, da je to plaćeno, da može. Kao ono da vas zovu ugoste pa spremili puno kolača i dobro piće. Znači, ja kao liječnik ne želim se opredjeljivati za nijednu od opcija aktivistički. Ja kao liječnik, humanist mogu reći ovako. Domovinski pokret Miroslava Škore napravit će takve preduvjete da nijedna žena u Hrvatskoj ne ide napraviti abortus radi toga što ima financijskih problema i radi toga što obitelj nije sigurna da će obitelj moći isfinancirati takav jedan život u većoj zajednici obiteljskoj. To je onaj put kojim će Domovinski pokret hodit i kojima ćemo mi mijenjati Hrvatsku. Vi imate šestero djece i liječnik ste i apsolutno imate pravo na ovaj način govoriti o toj stvari. Kako, šta vam sad kažu klinci? Njih šestero, a vi tate nikad doma, u politiku. Pa gledajte, ja sam u svojim godinama postigao, ostvario sam se u svemu. Sve ono što je meni bitno.
Bio sam kao mlad, volio sam sport koji svi drugi mladi ljudi. Poslije toga sam jako puno radio i postao asistent na medicinskom fakultetu, magistrirao, doktorirao, napisao puno radova, okupio oko sebe jako pametne mlade ljude koji su već sad svi pametniji od mene. Na mom zavodu ima 60-ak zaposlenih i 11-12 vrhunskih... Vi nemate kompleks tako nešto izgovoriti. To sam vidio i kod Škore, on okuplja ljude. A to su vrhunski mladi ljudi koji su svi pametniji od mene. Ja sam samo razlog da se oni okupe u mom zavodu. Recimo, ja imam liječnicu koja je rođena, odrasla, školovala se u Americi, došla je raditi u moj zavod jer je vidjela da tu može nešto kreativno raditi. Plaćuje, mi ne možemo dati, znači mi smo svi jednako plaćeni, ali ona može tu raditi. Sad, što sam htio reći, znači sve sam u životu ostvario, ja nemam više izazova stručnih, ja sam postao redovni profesor na medicinskom fakultetu, moja je dužnost da vratim ovom narodu sve ono što je u mene uloženo uz moje roditelje, ali i društvo, školovalo me, dali mi mogućnost da obiđem cijeli svijet, da vidim sve klinike velike, da upoznam sve najbolje profesore iz endokrinologije. I ja u mojim godinama, još se osjećam zdrav, ja imam potrebu pokušati vratiti ovom narodu ono da se osjeća svoj na svome, u svojoj zemlji, da zna da postoje liječnici kome se može javiti, da ne mora tražiti vezu. Evo, mene svako jutro na mom zavodu dočeka, to moja sestra, moje sve doktorice znaju, dočeka me 10 pacijenata. Jedan je iz Albanije, jedan je iz Bosne i Hercegovine, jedan je iz Dubrovnika. Pola njih nema uputnicu. Što vi napravite? Nikada nikoga nismo vratili. Moja glavna sestra zna da je to nepojmljivo da bi ja nekoga vratio nazad. I sad još zamislite vi ovog doktora. On dođe tu ispred emisije, ovdje, inače ovi iz Domovinskog pokreta uvijek mi popiju sav džek i kolu. Ovo vam je doktor koji ne pije. Ne možete ga ni počastiti sa bocom nekog alkohola. Vi nikad niste ni pili ni pušili. Ne, to svi moji prijatelji znaju. Nikad, kakav ste vi doktor koji nisam, ne pije ni ne puši? Nikad nisam pušio. Pijem samo Coca-Colu, espresso kavu i tako već puno godina. Sad ćemo malo, evo Režija, dajte jednu digresiju da vi vidite kakvog mi junaka imamo u studiju. Sad ćemo ići na treći prilog. Molim da pripremite. Vidjet ćete Milana Vrkljana iz 1991. godine. Liječnik, dragovoljac i ratnik, vidjeli ste da je znanstvenik, osnivač i prvi načelnik ratnog saniteta u Gospiću. Pogledajte. Gospić je bio polusrušen grad, avioni su stalno nadlijetali, sa druge strane imali su artiljeriju, dnevno je padalo po 1000 granata na grad. Mi u principu nismo imali ništa osim pješačkog naoružanja. To su bili dečki koji su došli u tenisicama, nisu oni znali voditi rat. To su moja prva iskustva sa ljudima koji su traumatizirani do toga da ga ne možete prepoznati, do toga da i one koje ste poznavali da ga ne možete da ne možete reći da li on to, jer su bili nažalost u komadima, bili su uništeni sa tim djelovanjem artiljerije. Bit liječnik u bolnici je, ničim se ne može usporediti bit liječnik na prvoj crti kad vi uđete u zonu gdje imate u jednom trenutku 12 ranjenih, od toga 5 mrtvih, a 7-8 ranjenih, i vi morate napraviti trijažu, odlučiti kome možete pomoći. Ako me znate da ne možete pomoći, morate ga ostaviti jer morate kraj njega biti s onim kome možete pomoći. To ne može se u bolnici naučiti. Pupovče, znam da gledaš, tvoji su gađali ove ljude, a ovi su spašavali naše ljude. Gospodine Vrkljan, malo je oko i zasuzilo, ali išli ste tamo, prema informacijama koje imam iz Gospića, to je bilo negdje u rujnu, početkom rujna 1991. U prvoj grupi vas 130 iz Zagreba, u drugoj 80. Vi ste bili mladi liječnik i otfurali ste svoje studente na prvu liniju. Da,
Ja sam sa 30 godina možda bio najstariji. Otišlo je nas u dvije grupe, 200. Jedan dio otišao u Perušić, kraj Gospića, koji su bili od tamo rodom, čiji su roditelji tamo bilo, a najveći dio nas je otišao za Gospić. To su bili mahom studenti ili završeni neke od ovih fakulteta. I mi smo u 2-3 dana se organizirali, jer je rečeno da je Gospić pred padanjem. I organizirali smo se, otišli smo u MUP. Bila jedna grupa od, evo, opet moram reći oko mene, koji smo išli u MUP u Zagrebu, u Savskoj, i tražili da nas obuku, da nam dadu oružje. I evo, mogu reći, i Nikica Valentić je u to vrijeme, on je bio, mislim da, direktor INE. On je isto Ličanin. Da, on je Ličan. On je uspio organizirati u 2 dana. Bio sam prisutan kad je zvao Janšu i rekao, ako ne isporučiš to oružje do sutra, u navečer ja zavrćem pipu i nema više nafte za Sloveniju. Stvarno, mi smo dobili. Ali naš prijatelj Janša je sad tamo na vlasti u Tako Sloveniji. Je. I Čujem da vi iz Domovinskog pokreta imate dobru suradnju. Da, on je odličan čovjek. I, i mi smo dobili sutra dan oružje i ne znam... Janša dao oružje. Da, i u četiri autobusa sa pratećim oklopnjakom koji smo u Industrogradnji napravili. 4 ta oklopnjaka, Hrvoje, Domagoj, Krešimir i Tomislav. Mi smo s tim oklopnjacima otišli za Gospić i u tom trenutku mi smo napravili prevagu u Gospiću. Došlo je 200 mladih ljudi koji uopće u tenisicama, koji uopće nisu znali. Evo, ja moram priznati, ja sam otišao u rat i mislio sam se da ću se vratiti za 3-4 dana, jer uopće nisam imao pojma što je rat. Ja nisam znao kako će to izgledati. Na kraju sam ostao godinu dana. Pa sam, to je vaš kraj. Da, pa sam morao osnivati sanitet, pa bio načelnik saniteta, a u principu ja to ništa nisam planirao. Ja sam mislio otići dole malo pomoć kao liječnik, vidjeti jel vama što dole treba. Ja kad sam dole došao, ja sam bio jedini liječnik, zato što su u bolnici većinom bili Srbi koji su svi pobjegli preko noći iz Gospićke bolnice. Kud su pobjegli? Otišli su u ova sela okolo što su bila Srbima naseljeni. I jesu oni sad neki od njih ostali tamo, recite mi? Pa je malo je ostalo, ali gledajte, moja sestra je sada liječnik ginekolog u Gospiću. Ona je tada bila prvi ili druga godina medicine i naša prva susjeda je bila Srpkinja. Oni su preko noći otišli iz Gospića da nitko, znate, bilo nas je pola-pola. I to je ono što mene cijelo vrijeme kopka i do dan danas ne mogu sebe objasniti. Sad možete zamisliti, pola je Srba, pola je Hrvata u Gospiću. Moja sestra je tamo cura od 20 godina. I oni preko noći, znači u 4 sata su otišli s posla, otišli svojim kućama i u pola noći, da nitko nije vidio pod okriljem mraka, izišli su iz svojih kuća, otišli u sela pored Gospića i ujutro u 8 sati pala prva granata i odbila nogu, kad tako moram reći, jednom dečku dole iz Gospića. Znači, vaši susjedi su otišli, nisu vas upozorili da će vas gađati sutra. Tako je. I ta, zove se obitelj Dukić, oni nisu zovnili moju. Moja sestra je pojela više kruha i pekmeza i Gordana od tih Dukića kod nas i mi kod njih, moja sestra kod njih, i oni su otišli, nisu rekli, zovnu telefon i rekli, Jurica, Anka, moji roditelji, maknite se iz Gospića, kad ovo sve prođe, vratit ćemo se ako budemo normalni živići. Ne, cijeli Gospić je otišao u jednu noć. Ja to ne mogu razumjeti. Ali možete li razumjeti da junaci obrane Gospića, a svi su junaci, najveći junaci su oni koji nisu više s nama, na drugom mjestu su oni koji su ostali bez dijelova svojih tijela ili nepokretni, koje ste i vi spašavali. Ali možete li razumjeti da, recimo, Mirko Norac, Tomislav Merčep, Tiho Orešković radi obrane Gospića završio u hrvatskom zatvoru? Pa to je teško objasniti, zato što ja se sjećam, ja sam imao tad 30 godina, oni niko nije imao. Ih znate, naravno, sve. Kako ne? Pa bio sam godinu dana s njima. Gledajte, ja mislim da od tih dečki niko nije imao više od 21-22 godine. Oni su došli u jedan kraj gdje nikad prije nisu bili. Znači, oni su došli iz svojih mjesta, većinom je to zaleđe Dalmacije, Sinj i tako dalje, Škabrnja. Merčep iz Slavonije. Tako je, Slavonije. I oni su došli u Gospić, oni nisu znali ni gdje je centar Gospića, ni gdje je periferija Gospića, ni koja je kuća hrvatska, koja je srpska. Nažalost, spletom okolnosti dogodilo se to da su oni bili poslije na kraju glavni krivci. Kakav bi bio HOS u Gospiću? Dajte da malo
progovorimo i o tom pozdravu za dom spremni. Pa možda gledaj, samo jedan slučaj mi ispričajte. Evo, ispričat ću jeste vam. Imali kojeg ranjenog HOS-ovca, kak je nastradao, da čuju vam. Plenković, Pupovac, znači, govorimo, i onaj Štromar, onaj, šta mi ne može oprostiti što nije župan više varaždinski, nikad više Štromaru nećeš biti župan dok ja imam emisiju, samo da znaš, pa ti mene spominju, uzimaj me u usta. Srušio te Čačić, svaka mu čast. HOS-ovci su u Gospiću imali, bili su dragovoljci, imali su jednu satniju. Vodio ih je jedan Rajković iz Brinja, isto tad mladi dečko, i ja se sjećam jedne, recimo, scene, znači konkretno jedno srpsko selo pored Gospića, zove se Ornice, je u par dana i mi smo ga osvajali i nismo ga mogli zadržati. I onda su došli HOS-ovci i oni su ponovo osvojili to mjesto, to je mjesto 100 kuća. Oni su ga ponovo osvojili i onda više nismo ga izgubili. Ali recimo, jedan mladi dečko, mogu govoriti imenima, je HOS-ovac ostao u Ornicama. I kad je bilo, oni su bili, točno i su im položaj bili na groblju. Kad je bio problem da će Ornice možda ponovo past, on nije bio siguran što se događa i on je nažalost aktivirao granatu sam ispod sebe. Znači, to su bili, oni nisu imali rezervne opcije, za njih je samo postojala Hrvatska. I kako vi danas, doktore, doživljavate ove napade na HOS, ove rasprave uopće o tome, smiju li oni pozdravljati svojim pozdravom i nositi svoje oznake, koju je imao evo i taj dečko koji se raznio bombom o kojem sad pričate. Kako vi kao njihov ratni doktor doživljavate te, koji bi branili su u krajnjoj liniji vaš kraj? Pa oni su, neki su bili manje ranjeni, ono što se kaže, bili su pokretni, ali bili su ranjeni. Nikada nitko nije od njih prihvatio moju sugestiju da ostane u sanitetu dan, dva, da ta rana malo zaraste. Ne, to su bili nevjerojatni mladi ljudi. Oni su, kad bi ih vi preveli, ako je bio ranjen u ruku ili nešto ogreban, to, ako nije bio životno ugrožen, oni su se vraćali isti dan u svoju postrojbu. HOS je bio regularna vojska Republike Hrvatske. Tako je odlučio hrvatski državni vrh na čelu sa Franjom Tuđmanom. Sve ovo ostalo što se događa su manipulacije onih koji žele oslabiti hrvatsko nacionalno biće. Recite mi, kako u tom kontekstu doživljavate potporu Andreja Plenkovića Zoranu Milanoviću, koji je u jednom trenutku nazvao, kada su u Okučanima odjenute majice HOS-a od strane ljudi koji jesu bili u HOS-u, neki nisu, ali su u znak solidarnosti stavili majice, on obilježa HOS-a, naziva, on je to nazvao provokacijom, Andrej Plenković. Njemu je to provokacija. Što vi kažete na to? Pa ja mislim da Andrej Plenković tek sad poslije ovih izbora vidjet će da nakon unutarstranačkih izbora koji su prošli tako kako su prošli, ali HDZ je tvrdio da ima 200.000 članova, izišlo je na izbore 70.000 po njihovim podacima. Ja mislim da će on tek nakon ovih sada parlamentarnih izbora postati svjestan koliko je on manjina. Idemo sad na reklame. Za naš peti rođendan Herbal Therapy vas daruje. Uz kupnju jednog gela drugi dobivate gratis. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel koji nalazi primjenu kod koštano-mišićnog sustava, leđa, zglobova, tetiva, umornih mišića te pridonosi poboljšanju pokretljivosti. Preventivno djeluje kod profesionalnih te sportaša rekreativaca. Potražite u svim ljekarnama i Poleo Sport trgovinama. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Tehnopaneli namještaj, najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner.
Eto nas natrag u studiju Bujice. Evo upravo u konzultaciji sa direktoricom programa imamo i veliki govor doktora Miroslava Škore, koji imamo samo mi iz Zagrebačke Dubrave. Emitirat ćemo ga u srijedu kada je gost Bujice general Željko Glasnović. Brojni gledatelji žele sigurno čuti što još naš doktor Vrkljan ima za reći, pa eto, imamo još 10 minuta. Doktore, kako vi gledate na ovaj korona cirkus ili korona strašenje, kako kaže doktor Škoro? Naime, i ono je bilo skandalozno u Hrvatskom saboru kod predaje lista. U jednom trenutku Ivan Penava i vaš politički tajnik Mario Radić su htjeli otići vani, ostaviti samo jednog kod vas, mislim doktora Šušnjara, da preda liste. Vi ste htjeli demonstrativno izaći van, zato jer vas je u strahu od onog sveg što se događalo tamo Plenki Munova, Ana Lovrin, zapravo počela tamo ponižavati na neki način, našim kamerama nisu dali unutra, ali onda ste shvatili zapravo da bi to možda mediji protumačili kao neku važnu vijest, pa bi onda sva ona velebnost situacije bila u drugom planu i odustali se od toga, ali bezobrazluk na dijelu. Vi kao liječnik, što kažete na to? Jel stvarno, evo, Plenković po skupovima, a oni vama tamo nisu vas pustili 10 unutra? Ja bih rekao, što je važno, ja osobno sam istinoljubiv čovjek i jako mi je važna istina i kad mene netko napada, samo nek napada ako je to istina, i ne volim ako se koriste metode koje nisu objektivne. Ja moram reći da je ministar Beroš i profesorica Markotić, šefica zarazne bolnice, da su oni u temelju postavili odličnu stvar, da je Hrvatska zemlja i zahvaljujući svojoj i tradiciji javnog zdravstva, da je u startu kad se korona pojavila, da je izuzetno dobro to postavljeno i da je Hrvatska može biti ponosna na to kako je to napravljeno. Međutim, vrlo brzo nakon toga kad se politika umiješala u to, ja kao struka, kao liječnik vidim cijeli niz krivih poteza, krivih odluka koje sam uvjeren da ministar Beroš nije donio, niti profesorica Markotić. Evo, na primjer, jedan samo primjer, ako se sjećate, one silne demonstracije kad je Hrvatska vojska pravila jednu novu bolnicu ispred Dubrave. To je javnosti prezentirano kao jedna odluka gdje se pokušava povećati broj kreveta. Ne, nego je naprosto bila politička odluka da se ta bolnica napravi za pacijente s koronom u Dubravi, i onda je, kad je već sve bilo dogovoreno, kad je bolnica iseljena, kad smo mi u drugim bolnicama dobivali njihove pacijente, onda se vidjelo da ta bolnica ne može primiti infektivne bolesnike zato što ima zatvoreni sustav ventilacije, zatvoreni sustav, tamo se prozori ne mogu otvoriti. Vi ako imate inficiranog pacijenta na prvom katu u sobi broj 1, isti taj zrak se miksa kroz cijelu bolnicu i naprosto to, evo, to je jedan primjer. Znači, predstava za javnost. Tako je. Onda, s druge strane, imate jedan potpuno političku odluku koja nema veze sa strukom, kad je napravljena ona silna bolnica u Areni, pa onda, ako se sjećate, gore na Sljemenu se pravili nekakvi... Je li to zastrašivanje javnosti? Pa to je sve bilo, nije bilo u funkciji da se ljudi osjećaju ugodni. Jer sjetite se, poslije toga je došao je i potres. Ja sam svaki dan, evo mogu reći da svaki dan sam dolazio u bolnicu, svoje liječnike sam i osoblje podijelio na pola-pola, zaključao sam svoj odjel, mogli su ući samo oni koji jasno kažu zašto sjeli. Tamo su imali jednu stolicu kod ulaza, nije bilo šetanja po odjelu i hvala Bogu uspio sam sačuvati da na mom odjelu nije bilo ni infekcije, ni pacijenata, ni nas liječnika, odnosno sestara na odjelu. Znači, ali nije trebalo... Moram vas pitati i za vašeg ravnatelja, politički postavljenog doktora Zovaka. Kako to da su sestre ispale iz vaše bolnice pametnije i iz mnogih drugih bolnica, pa nisu išle na onaj kongres u Vodice i otkazale su taj kongres, a on nije htio otkazati kongres, pa se onda pojavila korona i u vašoj bolnici i na mnogim drugim mjestima. Između ostalog, mogli bi mi sad pričati i o e-kongresima, jednoj ideji koju vi radite, ali nemamo vremena. Kako su to doktori tamo doživjeli? Pa gledajte, to bilo neodgovorno. Svako od nas svojim djelima svjedoči kakav je čovjek, da li je spreman raditi za opće dobro, za zajednicu,
I ja vam mogu reći ovako, kad bi ja otišao sad u Ameriku i vratio se za 2 mjeseca i rekao svojim doktorima, svojim sestrama, pomoćnom osoblju kako trebaju raditi dok mene nema. Kad bi se ja vratio, ja bi jedino garantirao ono što se kaže svojom rukom, glavom, dijelom i svim, da onaj dio koji sam ostavio sestrama, da je to sigurno tako i dalje i da se ništa nije promijenilo. Jer one su naučile biti vojnici. One nikada ne donose odluke, one provode odluku. I zato... Sad će sve sestre glasa za doktora Vrkljana, a imate i na listi tamo Zoricu Gregorić koja je išla u Vukovar kao dragovoljka u drugoj izbornoj jedinici. Škoro ima fajterice svoje. Doktore, možemo još 2 sata, ali ubit će me ovi ako probijem termin. Moramo komentirati jednu stvar koju sam rekao da neću, ali hoću, ali na drugčiji način. I Milorad Pupovac je u kampanji, pa su tako aktualni neki grafiti. Naravno da svatko osuđuje bilo kakav oblik govora mržnje i to je normalno da se osuđuje, ali od toga raditi etno biznis, to već nije normalno. Isto kao što nije normalno da se onda 10 minuta usred kampanje govori o tim stvarima. Jer znate zašto? Kampanja je i u Srbiji, gdje također ima svakakvih grafita, pa nismo čuli ni Vučića, ni Pupovca, ni bilo koga iz naše vlasti, barem ja nisam čuo, da su komentirali sljedeće grafite. Ispričavam se zbog nedostatka prijevoda, grafit broj 1 iz Beograda, granate na Hrvate, Knin i Vukovar na ćirilici, znači granate na Hrvate. Idemo dalje. Antisemitski grafit, ubi za kolji da Jevre, to je srpski Židov, ne postoji. Idemo dalje. Smrt za Albance, još jedan grafit iz Srbije. Idemo dalje. Ubi Hrvata da Šiptar nema brata. To je još jedan ovako grafit iz Srbije. I na kraju opet još jedan grafit, granate na Hrvate. Pa sad ja, doktor Vrkljan, rekao je danas jedan kolega da i Srbi imaju svoje, u navodnim znacima, umjetnike. Pa mi vi sad recite kako to da na ovo nitko ne reagira i kako to da Milorad Pupovac od ovog ne pravi problem, uz napomenu da su grafiti u Zagrebu neki prefarbani i uz informaciju ekskluzivno, dragi gledatelji, da je jednu od fotografija spornih Bad Blue Boysa snimio honorarni suradnik Pupovčevih novosti. Imamo ime i prezime i objavit ćemo ga u srijedu. Izvolite. Pa, ovako, najprije treba reći zbog šire javnosti, zbog naše publike, da je Hrvatska jedna od zemalja koja ima najšire, najiskrenije, najpoštenije i najprihvatljivije uvjete za suživot sa nacionalnim manjinama u Europskoj uniji. Znači, nijedna zemlja u Europskoj uniji ne daje svojim nacionalnim manjinama ni približno ovoliko koliko daje Hrvatska. S druge strane, ja ne želim zbog ovih grafita u Srbiji opravdati nikakvi grafit u Hrvatskoj. Apsolutno nije. Ovo što je bilo tamo negdje na Kustošiji, ili kako bi rekli domaći Kustošiji, ja to osuđujem. Ali u isto vrijeme postavljam pitanje, kome danas u Hrvatskoj treba da se pojavi takav grafit? I ne mogu ne postaviti pitanje koji za toga stoji. Profesor Letica je ovo nazvao slučajem Šar planinac na svom Facebooku. Otiđite do Facebooka profesora Letica, mi ćemo to objaviti u srijedu. To podsjeća na onaj slučaj Labrador. Ali imamo mi još jednu navijačku fotografiju. To je fotografija iz 83. godine kada je moj gost, tada Bad Blue Boys, doveo do tada najveći transparent na Dinamov stadion i završio radi toga u zatvoru. Šta ovo piše? Šta? Kakav je ovo? Ovo je crno-bijela slika, ali... Pa gdje ste to našli? Pa evo, imamo veze, ajmo to tako reći. Ovo je grafit na kojem je grb i hrvatska zastava, dakle, crno-bijeli plavi bez petokrake, 83. Šta je to? Pa evo, ovo mi je posebno drago, znači, pri kraju emisije da ovako nešto
Imamo, naime, 83. godine u mom kvartu gdje sam odrastao, mi smo svi bili Dinamovci i rodila se ideja da zašto mi ne bi napravili najveći transparent u, tada u, u bivšoj državi ili u Hrvatskoj i Zagrebu i mi smo počeli ovaj skupljati, mi smo bili ono pri kraj, neki pred kraj fakulteta, neki još nisu završili fakultet i mi smo počeli skupljati novac i kupili smo 140 metar visine plavo platno i na njega naljepili slova, odnosno skrojena su uvijek vjerni plavoj boji navijači Dinama iz Gospića i to je moja mama krojila. Iako nije ovaj test skrojila vam struke. Rešt, zatvor. E da, i kad smo mi došli u Zagreb, prošli smo krug po, što se vidi na ovoj slici, prošli smo krug po ovaj atletskoj stazi i otišli smo nas jedno 15-20. Evo na ovoj slici vidim dvojicu iz Gospića, Ivica Modrić i mislim da je ovaj drugi Zdunić, ako dobro vidim. To, i mi smo taj transparent 140 metara odnijeli gore na vrh istočne tribine. Utakmica je bila, mislim, protiv Zvijezde ili protiv Partizana, stvarno se ne sjećam, ali bio je jedan od beogradskih klubova i kad smo mi taj transparent odnijeli gore, nažalost, oni su nas locirali kao problem, jer nije bilo Zvijezde na zastavi crven, bijel, plavi, a mi smo to opravdavali da je to plaka, da je to transparent i da nema. I mi smo imali naše objašnjenje. I policija ili tadašnja milicija je išla od jednog do jednog i pitali su ko je ovaj to organizirao i naravno oni su, dečki su rekli, evo onaj tamo zadnji Vrhljan i oni su došli po mene strpali me najprije u nekakav kao pritvor. Tamo sam sjedio u Petrinsko jedno 3-4 sata. Međutim, ja sam već tad neke stvari mogao vidjeti. Možda to i pomoglo što sam već završio fakultet. Oni su se našetavali svaki malo i vidio sam kako me gledaju na moju reakciju. Ja sam bio potpuno mrtav i hladan kao da ne postoje oni tu. I nakon par sati dali su mu da potpišem jednu izjavu. Ja nisam htio potpisati izjavu dok mi ne daju da pročitam. Oni su totalno, sjećam se sada, zvao se, neću mu spominjati ime, inspektor, bio je visok 2 metra i bio je ljut na mene strašno što ja inzistiram da pročitam to. I ja sam to kao pročitao i potpisao jer su tamo napisali ništa otežavajuće osim da smo nosili takvu zastavu. I on kaže meni, ajde, možeš ići, nosi zastavu. Ja kažem, pa ne mogu ja nositi sam zastavu, pa to je 140 metara, pa to je teško 50 kila, pozovite mi taksi. I moram priznati da sam cijeli život svoj ponosan kako sam prisilio milicajca u Petrinjskoj da mi naruči taksi i oni su mi naručili taksi i mi smo taj transparent stavili u gepek od taksija i odveli ga u današnju Ozaljsku prije spasili ste ga. Končare u 140. Doktore, evo sad i Dubrava ima i Bedlu Boysi i fajteri i ratnici i doktori i znanstvenici za koga glasovati, a sestre ste sigurno kupili ovom izjavom. Hvala vam lijepa na gostovanju, znate kako ćemo završiti. Nije išao govor, ali Mirela će mi sad to dopustiti. Za kraj, kad Hrvatima padne šešir na čelo, Plenkoviću padne mrak na oči. S time ćemo završiti, pa ću vas još pozdraviti. Jedna mala nadopuna, gdje god se budemo sučelili, neka oni dovedu sa sobom sve svoje žetončiće, neka dovedu sa sobom sve svoje etnobiznismene. Ja ću biti s druge strane tamburašima i na svaku njihovu rečenicu ćemo odgovoriti stihom i svoje pjesme. Sve što ja imam za reći, ja sam već rekao davno svojim pjesmama. Opali, na primjer, te dur. Ovo je moja poruka svima iz Dubrave. Kad mi padne šešir na čelo, pa izmeni cestu kruzo, zato idemo vas na vesela, svota moja, moja kapela. Poznaju me i selo i grad, ja sam lola prava slavoska. Igra drveš, lagani, poče srce.
pandemija hrvatstva krenula je iz Dubrave isto kao prije 30 godina. Hvala vam lijepa, doktore Vrkljan, na gostovanju u Bujici. Hvala vama na pozivu. Lista broj 2, mjesto broj 2. Ako baš niste za Škoru, možete zaokružiti i doktora Vrkljana. Gospodinu Miri će biti drago. Veliki pozdrav svim Hrvatima podrijetlom iz Janjeva koji su svojim dolaskom obogatili i Dubravu i naš glavni grad Zagreb. A u srijedu u Bujici general Željko Glasnović kojeg također podupiremo.